Doktor Vojnović iznio statističke podatke od 2015. godine do 23.11.2023. godine koji moram reći da su nažalost upravo u skladu sa ovom statistikom i da su poražavajući. Ovdje imam pred sobom recimo 2015. godine u odnosu na danas broj prijema se učetvero stručio, broj pacijenata se udvostručio, a financijski troškovi u liječenju su se utrostručili, što govori da smo recimo od 2015. imali 362 pacijenta kroz dnevnu bolnicu, a danas ih imamo 743, što govori o, o znatno, znatno većem povećanju